Petero mrtvih u terorističkom napadu u Ankari, bivši HDZ-ov načelnik osuđen na 4 godine zatvora jer je s novcem općine kupovao papuće, a Rijana kupuje nogometni klub. Slijedi rengen dana, Darinke Trgo. I danas prazne klupe u zagrebačkoj školi u kojoj se u ponedjeljak nenajavljeno vratio problematični 10-godišnji učenik. Roditelji najavljuju za sutra sastanak na kojem će pokušati riješiti problem, a ministarstvo traži od Gradskog ureda za obrazovanje da se dječaku omogući primjereno školovanje. Djeca na nastavu neće ni sutra, i to 3. dan za redom. Teroristički napad u Ankari. Čule su se eksplozije i pucnjava, javljaju turski mediji. Na snimkama s nadzornih kamera vidi se da napadači pucaju po parkiralištu prije nego su upali u prostorije turske zrakoplovne tvrtke TUSAS. Kako pišu turski mediji, u jednom trenutku su zgradi držali i taoce. 5 osoba je ubijeno, a 22 su ozlijeđene. A sad klasična hrvatska priča. Na račun općine je jeo po restoranima, plaćao si liječničke preglede, kupovao pidžame, papuće, građevinski materijal, pa čak i tlakomjer. Bivši HDZ-ov načelnik Škabrnje osuđen je na 4 godine zatvora zbog zlouporabe položaja i ovlasti. Nedjeljko Bubnjar, jedno od najsiromašnijih općina, oštetio je za 130.000 eura. Giselle Pelliko dočekana je s pljeskom na sudu nakon što je svjedočila o stravičnom zločinu koji joj se dogodio u razdoblju od 2011. do 2020. Njezin suprug Dominik Pelliko priznao je da ju je drogirao, pozivao muškarce preko interneta da je siluju i onda sve snimao. Čak 50 muškaraca silovalo je Giselle i oni su svjedočili pred sudom u Avignonu. Njih 35 tvrdi da nisu krivi za silovanje jer, kako kažu, mislili su da je riječ o seksualnoj igri i nisu znali da je Giselle drog. Srpski glumac Sergej Trifunović prijavio je suprugu za obiteljsko nasilje. Par se posvađa u zajedničkom stanu u Beogradu, nakon čega je Trifunović pozvao policiju i rekao da trpi nasilje od supruge koja navodno prijeti da će sve po stanu razbiti. Nitko od supružnika nije ozlijeđena, policija je utvrdila da nema osnove za takvu tužbu. On je kritičar Srbije za kojeg je Vučić rekao da nema drugog posla nego da mrzi Srbiju. Problem je u njegovim stavovima. Srbomrzac postao evropski izvjestilac za Srbiju. Tako izgledaju naslovi u srpskim medijima nakon što je Tonino Picula izabran za stalnog izvjestitelja Europskog parlamenta za Srbiju. To je prst u oko Beogradu, pišu njihovi mediji. Srpski premijer danas kaže da će s Piculom razgovarati jer eto barem pričaju istim jezikom. Ovo je Ada, robotski Picasso. Dobro, nije još na toj razini, ali Ada je svakako prva AI umjetnica na svijetu čije djelo prodaje jedna velika aukcijska kuća. Sama je odlučila naslikati portret Alana Turinga, oca moderne računalne znanosti, a on bi se mogao prodati za čak 180.000 dolara. Pjevala je o kišobranu, a uskoro će joj trebati jedan za stadion. Pišu danas britanski tabloidi jer navodno će Rihanna i njezin suprug Ace Proki postati vlasnici engleskog nogometnog kluba Tranmere Rovers-a. Riječ je o niža ligašu iz 4. ranga engleskog nogometna. Navodno će kupiti 80% dionica kluba za otprilike 18 milijuna eura. I za kraj košarka. Prvi put ikada u NBA-u otac i sin zajedno na parketu. 39-godišnji LeBron James i 20-godišnji Bronny ne samo da su prvi otac i sin koji igraju kao suigrači u nekom košarkaškom timu, nego su imali priliku i biti na terenu u isto vrijeme. Doduše, zajedno su igrali svega 2 minute i 41 sekundu.